Ovo ispred nas je Billy Markus i imam jednu jako zanimljivu pričicu o njemu i onda što se to događalo u posljednja 24 sata, koje su to implikacije, indikacije da bi se i ovdje nešto moglo događati. Sada ćemo se baviti sa Dogecoinom. Znate naravno da ja ne ulažem u Dogecoin, već sam stotinu puta rekao svoje razloge zašto nemam ništa u ovom projektu. Međutim, znam da mnogi od vas ulažu i da bi mnogima od vas ova informacija i sve ovo moglo biti korisno i kažem, ajde idemo i to podijeliti sa vama. Vi ste na kanalu Kriptoteme, ako ste novi u kriptospaceu ako ste stari, a još niste subscriber, pretplatite se na ovaj kanal, uživajte u sadržaju. Ova godina bit će nevjerojatna i bit će mi drago da je podijelimo u ovom Crypto u zajedno ovdje na kanalu i naravno učlanite se u kanal nevjerojatne stvari radimo u tom dijelu. Tri projekta ove godine ubili smo. Treći projekt, evo noćas, preko 300% je isto išao. Tako da i na trećem smo ubili, ali nije tema ovog videa. Nećemo sada o tome. Uglavnom, Billy Markus, čovjek sa slike 2013. godine, Billy Markus i Jackson Palmer stvaraju Dogecoin. Davno je bila 2013. koliko? Prije 9 godina. Međutim, kako je ta priča krenula... Ima jedna balkanska ovdje izreka, nije se dogodio pardon nije se rodio onaj koji je čovjeku ugodio mi ovdje smo stručnjaci za takve stvari međutim nije razlika ni preko bare ni preko oceana u americi uh, pritisci kripto zajednice su bili preveliki i koliko god se on trudio rekao je što sam god davao više sebe njima je bilo malo tražili su još jednostavno pukao sam 2015. godine bili Markus izlazi iz projekta Dođ, prodaje sav Dođ koji ima u tom trenutku i sve ono što je imao kad je prodao bilo mu je dosta da si kupi Honda Civic. Kupio se automobil, završena priča i tako dalje. Dugo godina nakon toga dođe je doživio svoju pravu jednu, pravu jednu malu, malo renesansu. 2021. godine on je investirao u, u Dođ coin, kupio je 220.000 komada Dođa. Tada dođe ispričao svoju priču koju je imao ispričati, znate i sami cijena gdje je bila, gdje je sada, koliko je pala i tako dalje. Međutim, bili Markus ovaj ovdje uh, sa, sa... slike dosta je aktiva na društvenim mrežama, uh, ja sam par puta kad sam se ja referirao na neke twitove od Elon Muska i tako dalje, znao sam pokazi, pokazati i njegov šibertošina kamoto mu se zove Nalog na, na Twitteru Međutim e, Nisam išao toliko za tim da je to on Međutim je, on je Nisam gledao iz te prizme Međutim sad se dogodila jedna jako zanimljiva prepiska Koju želim podijeliti sa vama Ako ste Dogecoin fan, Dogecoin lover e, Mislim da bi ovo bilo dobro, dobro da znate Uglavnom što se sad dogodilo u kratku par crtica e, Znači Billy Miller ima jednog frenda Na, na TikToku Koji je objavio Zato rekao TikTok. Na Twitteru. Ima frenda na Twitteru koji je objavio da je neka njegova objava uh, skupila i 300 tisuća, tako nešto, rič i da ga baš zanima sad kako da pronađe način da monetizira te svoje velike dosege. Znači ono, jedna objava milijoni tristo tisuća ljudi vidjelo, a ja ništa ne zarađujem na Twitteru, pa ima li smisla? I onda mu je Billy Miller komentirao, napisao mu je, napisao mu je dolje, uh, napisao mu je, pazi mene, Billy Miller, Miller, uh, Billy uh, Billy Marcus mu je napisao ispod, kao, kad na, ono u stilu kad nađeš način, javi mi, kao zanima i mene. Međutim, na to se javio Elon Musk. Elon Musk, najbogati čovjek na svijetu i vlasnik vlasnik Twittera, to je ova ovdje objava, znači milijon i tisuća doseg, impresija, nema, kako da to pretvori u dolare, ovaj mu dolje kaže ako pronađeš način, reci mi kako, i dolazi Elon Musk i kaže we are working on it, što znači mi radimo na tome. Ovo je velika stvar. Mnogi u Dogecoin zajednici se nadaju da je baš to taj trenutak kad će doći ta monetizacija, kad će ljudi moći uh, tipati. Znači mi ovdje ne pričamo o onome što smo pričali prije uh, par tjedana, da će, uh, da je Twitter krenuo u pravcu, da je zaposlio veći CEO-a za taj odjel i sve živo, da će Twitter ići, da će imati i volet, da će imati i plaćanja, uh, da ćeš ti moći tamo na, na Twitteru slati, primati novac, imati svoj novčanik digitalni i tako dalje. To je, oni su sami rekli ići će bez kriptovaluta. Sigurno u početku, znači bit će dolari i tako, dalje. Međutim, ovdje monetizacija sadržaja otvara ono pitanje iz ožujka, iz trećeg mjeseca prošle godine, znači već 11 mjeseci stara tema kad su procurile prepiske, kako monetizirati sadržaj. Kako? Ideja od Elon Muska u onim SMS porukama je bila vrlo jasna. Monetizirati sadržaj ćemo tako da stavimo tipanje, znači tip manča, napojnica, tringet, kako već vi to zovete, tip za, tip za sadržaja, sadržaja u kojem će korisnik Twittera kad neko nešto napiše, ako mu se sviđa to što napiše, želi podržati tu objavu, da će se to moći monetizirati na način da mu on ostavi tip manču. Kužite? da ga nagradi, sa 0.010 dođe nebitno što je ono par, par centi možda, međutim kad imate 100-200 tisuća ljudi koji vam daju par centi, vi izračunajte koliko je to za kreatore onda a, prihoda. Znači da li sad dolazimo do, do trenutka kad će Elon Musk i Twitter zaista ići u implementaciju tog tipanja to je vrlo zanimljivo i da li će se odlučiti na onaj potez koji su rekli svaki ripost, svaki share, svaki komentar da se plaća sa 0.00 nešto dođa, znači prosječan konzument Twittera koji ih ima stotine miliona, trebao bi svaki mjesec da bi bio aktivan korisnik zajednice otići na mjenjačnicu i kupiti se desetak dolara dođa. To, to mu je dosta otprilike, da ne misle sada su to milijone. Znači, vi bi morali imati na svom Twitteru desetak dolara dođa, Kupiti desetak dolara dođa da bi mogli biti aktivni sudionik te Twitter zajednice. E sada, kad pričamo o stotinama miliona ljudi koji svaki mjesec moraju kupiti desetak dolara dođa, sve vam je jasno. Tako da postoji puno naklapanja, Elon Musk svako malo se uključi u neku ovakvu raspravu, svako malo komentira njemu, znači bili, bili, Markus, jel tako, svako malo komentira njemu nešto, svako malo, oni su tu cijelo vrijeme neka poveznica, svačate, bez obzira što ovaj nije toliko istaknut, bez obzira što je on, ima samo tih 220.000 komada, bez obzira što se povukao iz te zajednice, ali i dalje aktivni, aktivni član uh, kripto zajednice u komuniciranju, u komentiranju, u reakcijama i tako dalje. E sad čeka se Elon Musk kaže vam nisam investirao u dođ, neću investirati u dođ, investi u biti hoću ako se dogodi da budem budan u 5-6 sati ujutro kad je u Americi 3 po noći, 2 po noći dok svi živi spavaju u Americi, Elon Musk dođe objavi vijest da će doći biti sredstvo plaćanja ili neku mega vijeza koju ja znam da je 90% kripto zajednice u tom trenutku ne vidi jer spava e, i ja ću u tom trenutku naravno staviti stavit par K, uzeti 15% u sljedećih par sati i odmah prodati. Znači klasično mešetarenje da se izrazim, nikad drugačije se ne mogu izraziti. Ako se dogodi prilika, u tom trenutku ja stavljam u dođ i odmah izlazim na 15-20% profita i ono što zaradim stavljam negdje drugdje. Međutim, Ovako, da ću biti neko ko vjeruje long term u dođi, trpati u, unutra u priču koja je sa svog all time high-a išla puta, koliko puta, deset, ispravite ako griješim, prema dolje, zajednica koja ima četiri milijuna ljudi već unutra i koja samo čeka da se nešto veliko dogodi. Ne znam, vidjet ćemo. U svakom slučaju, ako vam je ovo bilo korisno, ove informacije, ako želite još više ovakvog sadržaja, a još niste pretplatnik, pretplatite se na kanal. Vidimo se ljudi.